Recimo da je u naš sustav došao novi zahtjev, a to je da se za svaku osobu mora pratiti i njeno roditeljsko stanje, odnosno i sve informacije ne samo o njima, nego i o njihovoj djeci. Kako to možemo napraviti? Dakle, rekli smo u prethodnom dijelu da možemo naknadno definirati nekakva nova svojstva na našem objektu dakle ja mogu napisati osoba točka i sad to kao i prije može biti neki tekst ili neki broj ili neki drugi obični podatak međutim može se pokazati da svojstvo objekta može biti još jedan objekt dakle kada definiramo nekakav objekt jednostavno ga možemo unutar još jednih vitičastih zagrada odnosno unutar još jednog objekta definirati kao svojstvo tog vanjskog objekta. Dakle, sada umjesto navodnika i nekog teksta, ja ovdje mogu napisati vitičaste zagrade i definirati nekakav objekt. I bitno je napomenuti da ovaj novi objekt koji definiram, apsolutno ne mora i nije ograničen time da mora imati ista svojstva kao i ovaj gore objekt, može imati skroz neka druga imena i neke druge vrijednosti. Znači možemo ovo svojstvo nazvati ime djeteta, prezime djeteta i možemo čak i definirati neko svojstvo koje ima skroz drugačije značenje od svih ovih svojstava koji su postale na osobi. Recimo boja kose. Sada ako ponovo konzol logamo našu osobu, moći ćemo i u konzoli vidjeti ovo što smo upravo napravili. Dakle, kao i prije, sad imamo još jedno dodatno svojstvo u odnosu na prije. I kada raširimo ovaj, ovaj objekt, možemo vidjeti da svojstvo dijete od našeg objekta osoba možemo opet raširiti i da je to objekt koji ima tri svojstva, upravo ona koja smo upravo definirali. Međutim, naravno ne mora se dogoditi da osoba ima samo jedno dijete, moramo pokriti slučaj kada osoba ima više djece. Pa u tu svrhu može, možemo i definirati da ne mora samo objekt imati mogućnost toga da bude svojstvo, može i niz biti svojstvo. Kako? Pa na isti način. Jednostavno, unutar vitičastih zagrada, uglatim zagradama, definiramo nekakav niz. Tako da možemo izbrisati ovo što smo upravo napisali. I imamo pokri situaciju da osoba ima više djece. Dakle, nećemo više pisati osoba.djete, nego djeca. I onda nećemo imati vitičaste zagrade, nego u ovom slučaju uglate. I sada opet kao i prije kod nizova, ovo mogu sad biti neke tekstualne vrijednosti, neki brojevi ili nešto, ali rekli smo da nama tribaju objekti, pa e, objekt može također biti unutar niza kao i sve drugo. Jednostavno opalimo ene zagrade. I sad ovdje možemo pisati ista ona svojstva koja smo i malo prije napisali. Znači ime djeteta, prezime djeteta. I njegova boja kose. I naravno, l -l -l, niko nas ne ograničava sad da u ovaj niz ne deklariram odmah na početku možda i više djece. To naravno kao i uvijek kada imamo više informacija razdvajamo sa zarezom. Znači zarez i u novom redu opet vitičaste zagrade pa definiramo još nekakvo novo dijete. I naravno, ovo dijete sad opet ne mora imati e, ista imena, iste vrijednosti svojstava kao i ovo ovdje možete skroz drugačije definirati. To ostavljamo vama na volju, odnosno kako god e, želite. Naravno, prezime djeteta ne mora biti isto isto kao i roditelja, možda je dijete već odraslo. Ajmo reći da želimo i za Martinu definirati boju kose. Ajmo reći da je crna. Sad, kada smo definirali dvoje djece u ovom nizu, ajmo opet udrit konzolog osoba. Tako, kad se vratimo u pretraživač, sada vidimo da će djeca biti niz sa dva člana. Dakle, kad raširimo ovaj objekt, djeca piše array, odnosno niz, i kad raširim to svojstvo, kaže mi da je duljina tog niza 2, da ima dvije stavke unutar sebe. Stavka 0 i stavka 1 oboj su objekti koje isto tako možemo raširiti. Ima ova tri svojstva koja smo definirali, za koje opet ponavljam ne moraju biti ista, niti naravno njihove vrijednosti ne moraju biti međusobno iste. Naravno, pošto se sad bavimo nizovima, već smo naučili u prehodnom poglavlju što sve možemo raditi s njima, nama niko ne brani, ni da u ovom slučaju koristimo metode koje smo naučili, odnosno funkcije, pa tako možemo napisati osoba točka, točka djeca točka push, i sad u oblim zagradama definirati još nekakav objekt koji želimo dodati u taj niz. Dakle, opet pišem vitičaste zagrade i sada i ovdje mogu napisati nekako novo dijete, što bi bilo isto kao i da sam ovdje ranije dodao sa zarezom još jedan objekt. Pa možemo ovdje napisati ime djeteta Roko. I recimo da, on, da njemu nećemo, ne zanima nas ni prezime, ni boja kose. Ajmo reći da nas kao i kod roditelja zanima boja očiju i da je to zelena. Sada kada konzologamo osobu još jednom, vratimo se u pretraživač. Vidimo da iako u jednom trenutku je niz djece na objektu osoba bio duljine 2, sad je duljine 3. Kada to raširimo, array od 3, imamo tri objekta, svaki naravno možemo kao i uvijek raširiti i vidjeti što se točno nalazi u njemu. Dakle, sada smo pokazali da osim toga što možemo definirati obične tekstualne i brojčane podatke unutar objekta, nitko nama ne brani ni da svojstva unutar našeg objekta budu objekti, nizovi, nizovi objekata, Nizovi tekstualnih podataka, nizovi brojčanih podataka, objekti objekata kako god postoji puno različitih kombinacija. Sa, samo je stvar u tome što je nama sad najzgodnije informacije o djeci bilo prikazati kao e, niz objekata. Da su nam slučajno trebala samo imena djece od te osobe onda naravno ne bi napravili niz objekata nego bi samo napravili niz tekstualnih podataka kako god nam paše ovisno o određenoj situaciji.